Islamski kulturni centar Bošnjaka u Beču, Džemat Etakva, organizirao je hatmu kao krunu svega onoga što su djeca naučila u prethodnom periodu. Program je počeo učenjem odlomka iz Kur'ana časnog, kojeg je proučio Muamer Murić, nakon čega se prisutnim obratio imam ovog džemata Mesud Efendija Zukorlić, koji je ovom prilikom istakao da je zadovoljan kako ovaj džemat opstaje i kako funkcionira, ističući da je za 3 godine svog postojanja napravio velike uspjehe. Mnogo je uspjeha, mnogo je događaja. Imali smo nedavno Ramazan Mubarek, gdje smo imali nekoliko predavanja za naše sestre. Uspješno obavljene iftare, koji je bilo oko 25. Ali ovo je jedna velika kruna. Kruna sviju nas. A kako ne bi bila kruna kada Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da su djeca ukras. Ukrasi ovoga svijeta. Eto ti ukrasi ovoga svijeta, njih 10, koji su kroz školu Kur'ana ovoga džemata preučili cijeli Kur'an. Gosti koji su prisustvovali ovom programu jesu predsjednik Islamskog kulturnog centra Mithat Efendija Mujović, glavni imam Islamskog kulturnog centra Nihat Efendija Gegić, imami drugih džemata kao i roditelji ove dječice. Glavni imam Islamskog kulturnog centra istakao da su djeca ukras ovog svijeta. Namjerno sam prvo poselamio ovu divnu djecu. Nadam se da mi nećete zamjeriti, jer gospodar svjetova je u Kur'anu nama poručio da su djeca ukras svijeta i kaže stezu biljad el malu el benome zinetul hajati dunja. Djeca i imetak su ukras ovog svijeta i zato što su zaista oni ukras ovog svijeta, ukras njihovih roditelja, ukras naših džemata, ukras naše zajednice, ukras umeta, povod da se danas svi okupimo, zaslužuju posebne selame, a pored posebnih selama njima zaista želim od srca posebno čestitati njihovim roditeljima, jer je to ulaganje na Allahovom putu, to je najveći korak ka Allahovom zadovoljstvu. Predsjednik Islamskog kulturnog centra Mithat Efendija Mujović kazao da majke imaju glavnu ulogu kada je odgoj djece u pitanju. Svi moramo da učestvujemo, da uvezujemo naše resurse i potencijale, da gradimo pozitivan ambijent, da osnivamo što više dobrih organizacija kako bismo mogli da zaštitimo taj vjerski identitet naše djece. Na tom polju ne smijemo nikada da zaboravimo veliku ulogu predsjednika naše džamata, koji danonoćno rade da bi sve funkcionisalo u džamatima. Ne vidi se često taj njihov rad. Ne vidi običan insan, ne vidi onaj koji dođe, ali vjerujte mi, ti ljudi danonoćno rade. Ne treba nikada zaboravimo sve naše aktiviste. Ja sam lično kao predsjednik IKC-a ponosan na naš odbor. Mi sličan model nemamo u dijaspori. Da imate 3 i uskoro 4 džamata koji djeluju zajedno, koji razmišljaju slobodno, koji na sastancima žestoko diskutiraju, ali su zajedno zato što su shvatili ajet gospodara svjetova u atesimu bihabrillahi džamija. Držite se svi Allahovog užeta i znamo da nam je to spas. Ovaj džemat ima i svoj hor koji postoji već par mjeseci i koji se ovom prilikom predstavio prisutnima. Na ovom skupu je proučena hatme dova, nakon čega su svršenicima hatme dodijeljene diplome i pokloni. Roditelji polaznika su u restoranu ovog džemata upriličili posluženje za sve prisutne goste.